Pekarske metropolije. Ma ja sam zahvalan najprije profesorici Žuro i Gadno što smo uključili u ovaj projekt, jer sam evo, prvi put nekako mogao makar malo odštrinuti važnost sociologije i socioloških istraživanja, koja sam s kolegicom Miljenkom to malo prije razgovarao, kako važno je za nas za teologiju. Pa ja, s obzirom na ovih 15 minuta, nemam ja nekakve slajdove, nego ću više manje pročitati ono što sam napisao, da se ne izgubim vremenu. Rezultati ankete, posebno onih koji se odnose na pitanje osobnoj uključenosti i pripadnosti crkvi i o vlastitoj odluci za sakramen krizme te njima povezanim iskustvima i mišljenjima krizmanika o pripremi za krizmu, dakle kvaliteti sastanaka i slično, promišljao sam imajući u vidu shvaćanje evangelizacije i katekeze u apostolskoj pobudnici Evangelii Gaudium i u novom direktoriju za katehezu. Dakle, neću sad pretjerano navoditi ovaj ili onaj ulomak iz navedenih dokumenata, nego je njihov sadržaj bio svojevrsno predrazumijevanje s kojim sam ulazio u dijalog s rezultatima ankete. U to predrazumijevanje svakako ulazi i osobno iskustvo župničke službe, u ovom slučaju katekeze krizmanika. Da parafraziram svetoga Grgura Velikoga, experiencia ipsa noticia est. Upravo u pitanjima koja se odnose na sakramen krizme mogu se iščitavati sigurno ne bez potrebe dublje analize, shvaćanje koje krizmanici imaju u svojoj vlastitoj ulozi i mjestu u crkvi. Ali također i pronaći pokoj i odgovor ili možda točnije poticaj na pitanje ozbiljne potrebe razumijevanja njihova svijeta. Posebno ističem pitanja vezana uz pripravu sakramenta, a riječ je više o 2/3 pitanja koja se odnose na sakramen krizme. Zanimljivo je ovo, meni, kako su ispitanici na pitanje o kvaliteti sastanaka, dakle priprema za krizmu, uz ponuđene odgovore u anketi, uglavnom i dodavali osobna mišljenja o tome. Istina, nisu to uvijek jasni koliko je moguće konkretni prijedlozi, recimo kao potrebno je mnogo više rasprava, sam koncept priprema ima mnogo potencijala, nego je puno više riječ o vrlo šturim, kratkim osvrtima poput može bolje, onako i slično. Možemo iz toga brzopleto zaključiti ono što mi svećenici kažemo, što se često čuje, da krizmanici ne znaju što žele, da su nezainteresirani. Možda u tome ima istine, ali mogli bismo i promijeniti perspektivu. Mogli bismo te naizgled nezainteresirani, ne baš korisne osvrte čuti gotovo kao, ja bih to tako nazvao, promukli vapaj krizmanika. Još uvijek imaju potrebu za nama, za crkvom, za katehezom, još uvijek nas se nisu odrekli. Može bolje, komentiralo je dakle više krizmanika sastanke priprave za krizmu. Drugim riječima, negdje se u crkvi, u svećenicima, katehetama nalazi i imanje i sposobnost boljega, onoga što doista može značiti za stvari živog krizmanika. Kako bi, ja sam ovo nazvao kako čuti krizmanike, početak i model prenošenja vjere krizmanicima? Pa kako bi početak mogao biti i model? Odgovor ili možda bolje rečeno usmjerenje i poticaj za odgovor pokušao bih otvoriti riječima jednoga benediktinca, profesora filozofije i teologije mistike, Elmara Zalmana. On kaže ovako, on govori o svećeničnom životu, ali možemo to gledati na roditeljski život, na katehete. Blagoslov je središte, snaga i aura svećeničke službe. On je sakramen života, on je benedicere. Dobro govoriti o životu, o sebi, o svijetu i o drugima. Blagoslov podrazumijeva moći potvrđivati, ali to je teško, jer je čovjek pogođen rezignacijama, strahovima, zatvorenošću, pogrešnom tugom i ideologijama. Puno sam osoba duhovno prati u dušobrižništvu i rijetko je tko bio u stanju sebe podnositi. Previše se čvrsto držimo nas sami, ali se ne ljubimo. A blagoslov je upravo snaga podnošenja samih sebe i drugih. No da bi se blagoslov mogao prezentirati u svećeničkom životu, potrebna je kompetencija, mistična dubina, profesija i konfesija. Moći potvrđivati, dakle, usprkos tome što su mladi pogođeni rezignacijama, strahovima, zatvorenošću. Ovo za nas ne znači umanjivanje evanđelske poruke ili relativiziranje morala. Ovo se temelji na samoj biti svećeničke i katehetske službe. Svećenici, ali i katehete kao dionici istog poslanja, u prvome redu predstavljamo Božju prisutnost u povijesti. Sve ostalo se izvodi iz toga, kako u smislu objavljenih istina, tako i u smislu našega djelovanja.
sve što crkva naučava i živi, ali i naše djelovanje u crkvi proizlazi iz činjenice da je Bog djelujuće prisutan u ljudskoj povijesti, da se u njoj združuje s čovjekom i da mu pokazuje smisao života. Prema tome, moći potvrđivati znači ponajprije imati povjerenja u Božju prisutnost u životu ljudi, u ovom slučaju u životu krizmanika. On se nalazi iza svakog iskustva, ili ga je nadahnuo ili ga dopušta i sposoban je progovoriti ispred njega. Ono što mi se čini trajna napast, posebno u susretu s krizmanicima, jest relativiziranje ili obezvrjeđivanje njihovih iskustava, kao nečega što je tek odrednica jedne dobi, kao nečega što treba brzo proći kako bi započeo stvarni život, stvarne iskustva. I teološki gledano to je krivo. Teološki gledano iskustva su svojevrsna preambula fidei, ali ne shvaćena kao nešto što treba korigirati, nadići ili ponuditi nešto bolje, makar će se to događati, nego kao stvarnost koja trajno ostaje u temelju i određuje iskustvo vjere. Mi smo do kraja života sve ono što nosimo od početka. I to sa svim dobrima, ali i promašajima, pa i traumama, čini ljepotu i posebnost našega života. Mi smo samo stvoreni originalni, da citiram mladoga sveca Karla Kutisa, nego smo i s obzirom na životna iskustva originalni. U ovome smislu, i to je jedna od mojih središnjih teza, neizostavna zadaća katehete, možda i najvažnija, ukoliko se evanđelje želi navijestiti i prenositi kao Božja snaga za život, u tome je da uloži napor u razumijevanje iskustva onih koje katehizira. No to nije ni malo lako. Nije tek riječ o tome da dijagnostički znamo što oni žive, u kakvom svijetu žive, nego je ključno pronicati kakav je svijet u njima, što se događa u njihovoj duši, ali i u tijelu. Jučer smo čuli na predavanjima, i to se često spominje, pitanje tehnike. Kako se spominje trenutno stanje, onda se spominje pitanje tehnike i onda se redovito kaže da mi se njome ne koristimo, nego da ona nama vlada. Ali puno važnije, nije to moja neka inovacija, je da otkrijemo, da vidimo kakvoga čovjeka stvara tehnika. A posebno je to važno kad je riječ o krizmanicima. Dakle, tko bi znao što se događa istinski u dušama i životima krizmanika? Što se događa konkretno u duši koja nekoliko sati nada liga oštre igrice ili sluša trap glazbu ili čita portale, zalazi u dark mrežu, a koja sve to miješa sa substancijama koje nitko ne zna kako zapravo djeluju? Što se događa u duši djevojke koja prati način šminkanja po nekoliko sati na dan na svom zaslonu? Što u onome koji neprestano čita vijesti i gleda video o nasilju i to stvarno ubijanje? Tome, da odmah prijeđemo na pitanje vjere, što se događa u duši koja se rijetko ikada susrela s Božjom riječju, koja na liturgiji jedva da uopće sudjeluje, koji teško da nekoliko minuta na dan moli? Što se događa u duši u kojoj su zatrpane mnoge izvorne želje? Kako sve to zahvatiti i kroz sve to prodrijeti? Vidimo da je teško, zapravo nemoguće, dati prave odgovore na ova pitanja. No to nas, umjesto da nas baci u malodušje, to nam može postati izazov. Umjesto, kako ga Papa Franjo naziva, dijagnostičkog pretjerivanja, koje nije uvijek praćeno poboljšanim i u stvarnosti primjenjivim metodama, trebamo se odlučiti, to je moja sljedeća teza povezana s prvom, da nam susreti priprave za krizmu postanu, makar u nekoj mjeri, događaji evanđelskog razlučivanja. Tu vidim na poseban način na ispitu ono što Zalman naziva kompetencija i mistična dubina, kako bi se mogli blagosiljati, a to znači prenositi, poučavati, biti uključeni u život krizmanika. Iako ne isključujem pitanje darovanosti, ovih kompetencija i mistične dubine, one se stječu postupno. Valja učiti. Jedan od putova modela može biti taj da se prije izravno govora o Bogu, o sadržajima vjere, kršćanskom moralu, nastoji pomoći krizmanicima da sami usmjere pozornost na ono što se događa u njima. To je uvijek zapravo i siguran put do Boga, makar ne znači da svaka introspektiva ili psihoanaliza će nužno dovesti do Boga, ali to može doista biti siguran put do Boga prema onome što je sveti Augustin iskusio, pisao. Napomena za vrijeme. Ti si bio u mene, ja iznad sebe.
Dakle, mi ne moramo niti možemo znati na koji je način, ovo je meni važno za svećenike, mi ne moramo niti možemo znati na koji je način Bog prisutan i želi progovoriti u svemu nabrojanom i nenabrojanom što se događa u duši krizmanika. Mi samo trebamo znati, to treba biti početak, ali ne samo kronološki, nego ontološki uvijek, trebamo znati i vjerovati da je on tu prisutan i to na sasvim osobit način. Imati povjerenje da je povijest naših krizmanika, da parafraziram svetu malu Tereziju, povijest Božje divne ljubavi. Sastanci pripravi da krizmu da postanu prostori u kojima se neće osjećati prigušenima, nego će moći disati. Pred ljudskim iskustvom, u ovom slučaju pred iskustvom krizmanika, ne samo da ne trebamo odmah biti kritičari, nego ne trebamo se truditi niti biti moralni uzori. Učitelji koji posjeduju rješenja kojima je sve unaprijed jasno, da se neko ne sablazni, daj Bože da jesmo ovih uzori. Pred ljudskim iskustvom najprije smo učenici koji pred sobom imaju ozbiljne knjige života kroz i iz kojih progovara sami Bog i nama. Ili često citiranim riječima pape Franje, svaki put kad otvorim oči da upoznamo drugoga, rastemo u svijetu vjere i spoznaje Boga. Drugim riječima, onaj koji priprema krizmanike a priori se stavlja u situaciju učenika, i to ne samo Kristova učenika, nego učenika onih koji priprema za sakramente. Razlog je, vidimo, teološki, ne samo pedagoški, naučiti nešto novo o Bogu. U tome smislu priprava za krizmu za samog je svećenika, vjeroučitelja, katehetu, kolega Jurić će se dotaknuti ovoga pitanja još, događaj u kojem dobiva svjetlo za vlastito poslanje. I to je, po meni, pravi izazov za katehezu. Ona je, sad bih se ja usudio dati kolegica Jadranka neke definicije katehese, ozbiljno nastojanje oko uočavanja veze između ljudskog iskustva, onoga što čovjek u sebi nosi, proživljava, i Boga, a time i crkve, sakramenata. Ona je usto ozbiljno nastojanje oko uvođenja odnos s Bogom preko navještaja radosne vijesti kao Božje snage za život, i ona je konačno služenje u kojem više primam nego dajem. Naravno, slušanje krizmanika neće se sve riješiti, ali će se stvoriti nužan ambijent povjerenja. Slušanje o kojem govori ne znači uopće da će se krizmanici potpuno otvoriti, pa niti to da će uopće išta reći. Moguće je da neki od njih neće progovoriti ni riječi tijekom mnogih susreta. Nama to ne treba niti biti cilj. Cilj je da se iz ambijenta sastanka pripreme krizme u njima rodi povjerenje u Božju ljubav, prihvaćanje vlastita života i svih nutarnjih nagnuća kao mjesta u kojem Bog govori i u kojem ih Bog traži. Cilj je da se oni sami mogu suočiti s onim što nose u sebi, što razumiju, što ne razumiju, što žele i osjećaju. Idem kraju. Ovim dolazim do pitanja slobode, vrlo važno pitanje koje razvijam detaljnije, ovdje ću samo reći temeljno. Sloboda ne mjerena samo ili prvotno kroz prizmu izbora ili odluke za sakrament krizme, vidjeli smo da ih većina ipak slobodno to želi, jer ni ondje gdje je zajamčen slobodan izbor sakramenta, još uvijek nije zajamčeno postojanje ili znanje o unutarnjoj slobodi. Procesi pripreme za krizmu, vrijeme je izuzetno prikladno za otvaranje ovoga pitanja. Ako su se dobro ostvarile neke pretpostavke koje sam makar osnovnim crtama naveo, onda se pitanju unutarnje slobode može pristupiti sasvim konkretno i govoriti im to, prepolazeći od svega što ih uvjetuje i ograničava, suočavanje sa stvarima koje kriju o sebi itd. I to se, za kraj, može preoblikovati u pravu pravcatu, a za neke i prvu ozbiljnu školu molitve. Dakle, molitve kao čina odluke donošenja sebe sa svime onim što nosim pred Boga. A prava molitva upravo je to, na sasvim prirodan način, recimo to per konaturalitem, način biti u odnosu s Bogom. Ja bih i rekao ovako krizmanicima. Evo, danas stani pred Boga, ne moraš ništa tražiti, samo mu reci što u ovom trenutku osjećaš, a onda malo pomalo, ako može reći, makar u sebi, što ti ograničava slobodu, možeš li u sebi pronaći stvari koje čine da se ponekad osjećaš nelagodno, vi ćete svi imati puno bolja ova pitanja koja možete onda potaknuti. Ovo mogu biti mali koraci, ne tek da pripremimo nekoga za krizmu, jer priprema nikada nije potpuna, nego da ih ohrabrimo da mogu sami tražiti Boga, ne čekajući da prethodno promijene svoj život, nego upravo iz onoga što sada žive. Hvala.